Projekt izgradnje vodoopskrbnog sustava sastoji se od vodospreme Kali i dogradnje crpne stanice Medveja na kojoj su radovi započeli. Time će se riješiti problem vodoopskrbe domaćinstvima koja još nisu spojena na vodovod zbog nemogućnosti dobivanja vode gravitacijom. Ovdje je postojeća crpna stanica 650 kubika pitke vode gdje se snabdijeva donje područje Medveje. Danas tu smo na gradištu gdje se izvodi crpna stanica Punta Medveja koja će prepumpavati vodu u vodospremu Kali koja je neki kilometar iznad nas. 7 milijuna i 400 tisuća kuna vrijednost je projekta, od čega su 5 milijuna i 600 tisuća kuna bespovratna sredstva Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj, a 850 tisuća kuna daje Ministarstvo poljoprivrede. 1 milijun i 700 tisuća investiraju Liburnijske vode i općina Lovran. Mi ćemo biti gotovo do svake kuće, eventualno možda jedna ili dvije kuće koje su dislocirane. I to puno znači za ovaj kraj jer jednostavno ovdje se ljudi uglavnom bave turizmom i nemoguće u današnje vrijeme se baviti turizmom bez pitke vode. Cijevi za kanalizaciju su položene još pred 10 godina, pa će se tako izgradnjom ove vodospreme riješiti sve potrebe lokalnog stanovništva. Drugi je to projekt na Liburniji financiran europskim sredstvima. Nakon Učke idući tjedan počinju radovi i na vodospremi u Mošćeničkoj Dragi.